Podsjetimo vas na još jednu izložbu koja pruža rijetku prigodu da na jednom mjestu vidimo dijela osebujnog umjetničkog trojca Julija Knifera, Gorana Peterzola i Tome Savića Gecana. Njihova radikalna umjetnost u središtu je izložbe u Velikogoričkoj galeriji Galženica. Trojicu velikih umjetnika u ovaj je postav sjedinila kći pokojnoga Knifera Ana. Kniferu, Peterzolu i Saviću Gecanu ishodišta su bliska, ali teme i rezultati se razlikuju. Posebno je zanimljivo različito tretiranje vremena. Goran Peterzol vrijeme tretira linearno, znači kod njega općenito sve ide svojim tokom i svojim redom. Kniferova je poznata rečenica da svoj prvi meandar možda još nije napravio, a posljednji jest, tako da kod njega se vrijeme cirkularno kreće, a kod Gecana se vrijeme, kao i ostale teme, kreću ekspanzivno, bez nepredvidljivo bi rekla. Najradikalniji Gecanov rad nastao je u suradnji s CERN-om, gdje se čestice zraka pretvaraju u antimateriju. Područje njegovog istraživanja su institucije, pozicija umjetnika i umjetničkog dijela, ali i društveni odnosi. Goran Peterzol ispituje vlastite mogućnosti, a rezultat toga procesa pokazuje publici. Uvijek se bojim da će mi rad se krivo protumačiti. Onda puno govorim kako sam to radio ovoga, da bi se kao na pravi način shvatilo. I to je razlog mojeg što malo i pišem, malo i govorim i tako, jer dajem neki kontekst svom radu. Izložbu ova tri intrigantna umjetnika i njihove različite poglede na slična razmišljanja možete pogledati do 29. rujna.